Martinove i Karline mame obje su lezbijke. One se zaljube u žene umjesto u muškarce, piše u slikovnici Sve je to obitelj, koja je nastala u potpunoj tajnosti. U tišini se počela promicati kao edukativni materijal za najmlađe. Lezbijski bračni par, Tina i Sabina, dogovorile su s homoseksualnim bračnim parom, Emilom i Andreasom, dobiti djecu. Emil i Tina su dobili Karlu, a Andreas i Sabina su dobili Martina. Jedan tjedan Karla i Martin žive kod dviju mama, a jedan kod dvojice očeva. A za malo stariju djecu tiskana je knjižica Stražnja strana. Sporna literatura nastala je po uzoru na stranu literaturu, koja se počela promicati nakon ozakonjivanja homoseksualnih brakova. Homoseksualna propaganda i rodna ideologija nasilno se promiče u školama i svim javnim ustanovama, a štiti ju zakon. Vijeće saveznih sudaca u američkoj državi Massachusetts izjasnilo se kako je obveza škole predstavljati djeci homoseksualne odnose kao normalne. Krajnji cilj homoseksualne propagande i rodne ideologije je potpuno redefiniranje braka. It's a no-brainer that we should have the right to marry. I also think equally that it's a no-brainer that the institution of marriage should not exist. So that fighting for gay marriage generally involves lying about what we're going to do with marriage when we get there. You know, because we lie that the institution of marriage is not going to change. And that is a lie. The institution of marriage is going to change and it should change. And again, I don't think it should exist. Da li brak treba uništiti, brak treba... Pitanje braka, ja se slažem, brak treba uništiti, da ne bi ispalo sada branim, ne znam, pravo na brak. Ako želiš sačuvati Hrvatsku od ove stvarnosti, možeš izaći na referendum i glasovati za ustavnu zaštitu sadašnje definicije braka. Ustavnom zaštitom braka onemogućit će se redefiniranje braka i cijelog društva prema modelu LGBT udruga i samovoljnih političara. Pokušali su nas uvjeriti da ne možemo odlučiti. Građani na referendumu ne mogu promijeniti ustavne... A sada nas pokušavaju uvjeriti kako moramo glasovati. Neobično važno da svi građani, čak bez obzira što misle o ovoj konkretnoj temi, izađu na referendum i glasaju protiv. Referendum omogućuje da birači mogu sami odlučiti u kakvom društvu žele živjeti. U interesu naše djece, obitelji i društva izađi na referendum i zaokruži za. Brak kao životna zajednica žene i muškarca osnova je obitelji, a obitelj je temelj ljudskoga društva.